Lijepi pozdrav poštovani gledatelji, ovo su vijesti Mreža TV Split. U Splitsko-dalmatinskoj županiji ukupno je zaraženo 313 osoba koronavirusom. U protekla 24 sata u Srednjoj Dalmaciji zabilježeno je 17 novih osoba pozitivnih na koronavirus. Iz Splita 8, Solina, Muća, Makarske po 2, te iz Sinja 3 osobe. Od ukupnog broja novo oboljelih 7 ih je iz Doma za starije i nemoćne osobe Splita, od kojih je dvoje zdravstvenih djelatnika smještajne jedinice u Vukovarskoj ulici. U KBC u Splitu ukupno je zaprimljeno 54 korisnika Doma za starije i nemoćne osobe. Jedna je osoba preminula, te se trenutno u KBC u Split nalazi 53 štićenika. Nakon provedenog testiranja 51 korisnika doma, utvrđeno je kako je još 7 njih koji se nalaze na bolničkom liječenju pozitivno na koronavirus, te je ukupno 47 štićenika doma pozitivno na COVID-19. Testiranje kod još dvoje koji se nalaze na bolničkom liječenju je u tijeku. Obavljeno je i testiranje 4 korisnika koji nisu pacijenti bolnice, već se nalaze u domu i njihovi nalazi su negativni na koronavirus. U odnosu na jučerašnje stanje nema značajnijih promjena kod pacijenata pristiklih u KBC iz doma. Većina bolesnika imaju blaže i umjerene simptome, dok jedna osoba ima teže simptome bolesti. Riječ je o osobama starije životne dobi i sa kroničnim bolestima, te su kao takvi u ovoj situaciji osjetljiviji i ugroženiji na ovu akutnu infekciju i zbog toga se s njima postupa sa osobitim oprezom u odnosu na osobe bez kroničnih bolesti. U Splitsko-dalmatinskoj županiji 103 zdravstvena djelatnika nalaze se u samoizolaciji. Ukupno je 78 osoba hospitalizirano, 9 osoba nalazi se na respiratoru i to 6 iz Splitsko-dalmatinske županije, 1 iz Dubrovačko-neretvanske i 2 iz Šibensko-kninske županije. Pacijent iz Zadarske županije, koji je do sada bio na respiratoru, odvojen je sa respiratora i vraćen u Zadar jer njegovo zdravstveno stanje više ne zahtjeva respiratorski tretman. U karanteni hotela Zagreb trenutno su 22 osobe, od čega su 7 stranih državljana. Samo ljubav i solidarnost preobražavaju križ u pobjedu i rast, u radost i novost života. Stoji to između ostalog u ovogodišnjoj uskrsnoj poslanici koju je splitsko-makarski nadbiskup monsignor Marin Barišić uputio vjernicima. Splitsko-makarski nadbiskup obratio se javnosti kako bi u jeku krize koronavirusa čestitao vjernicima najveći kršćanski blagdan, Uskrs. Gdje smo, braćo i sestre? Nema nas ni na trgovima, ni na ulicama, ni u crkvama. Zar ne čujete crkvena zvona koja nam najavljuju radosnu vijest? Krist je uskrsnuo. Slavimo izvor i srce radosne vijesti. Uskrs. Ovo je dan što ga učini Gospodin. Gospodnje je to djelo. Dan za sve naše dane, sudbonosno djelo koje našoj vremenitosti otvara božansku budućnost. Htio bih vam čestitati radost Kristova uskrsnuća i našega u nadi. Želio bih vam stisnuti ruku, zagrliti vas, zaželjeti vam zdravlja i mira, a vas nigdje, ni u crkvi, ni na trgu. Upravo ova situacija podsjeća na evanđelsko izvješće o događaju Uskrsa prvog dana u tjednu u Jeruzalemu. Tada su učenici u strahu od Židova zatvorili svoja vrata i ostali u 4 zida, baš kao i mi danas. Evo i nas po prvi put da smo na Uskrs zatvoreni doma u strahu od čudnoga nevidljivog neprijatelja koronavirusa. Tako se naziva opasni virus koji je zahvatio čitav svijet, ugrozio tolike ljude, oslabio gospodarstvo, poremetio društvene odnose, zatvorio nas u domove i onemogućio liturgijska slavlja s narodom u crkvama. Monsignor Barišić ističe kako Gospodin upravo u ovim trenucima želi ući u naš dom. Doista, On uskrsli, iznenadio nas je i obradovao ovih dana ulazeći u naše domove. Razgovarali smo s njime jezikom obiteljske molitve, koja je zaživjela na nov način i posvijestila nam da je obitelj crkva u malom. On nam je govorio svojom riječju, koju smo otvorili i čitali, slušali i razmatrali. Na dan svetkovine ističe monsignor Barišić, ne zaboravljamo križ i uskrsnu proslavu. Referirao se i na križeve koji su zahvatili Hrvatsku u posljednjih mjesec dana. Križeva imamo svakodnevno.
osobnih, obiteljskih, društvenih, potres, koronavirus. Samo ljubav i solidarnost preobražava križ u pobjedu i rast, u radost i novost života. Koja i kakva je to ljubav? Božanska, koja je po Duhu Svetom razlivena i u našim srcima. Unatoč brojnim nedaćama, križevi i poteškoće poput koronavirusa, ne bi nas trebale zabrinjavati koliko odsutnost životvorne ljubavi, objašnjava splitsko-makarski nadbiskup. I bezbrižan život, bez problema, ako ga može biti, bez ljubavi je ugrožen i mrtav. Pred nama je jedan od križeva, epidemija koronavirusa. Korona znači kruna. Koronavirus znači kruna, bodljikava kruna. I Krist je na križu bio ponižen, okrunjen trnovom krunom, koja je na kraju postala kruna slave. Poznata je ona starih Latina, finis corona opus, konac djelo krasi. Krist je kraj svim krajevima, konac i osmišljenje svih križeva. On ih otvara, daje smisao i vodi do konačnog ostvarenja našega života i povijesti. Kristova trnova kruna i križ ljubavi preobražava sve naše nevolje, križeve i krune u znakove slave. Na posljedku uskrsne poruke, odnosno čestitke, zaželio je što brži izlaz iz ove teške situacije. Raspeti i uskrsnuli Kriste, daj da što prije iziđemo obnovljeni iz karantena doma na trgove i ulice našega društva, te u radosti svakog prvog dana u tjednu, nedjelje, u našim crkvama, s braćom i sestrama, u zajedništu vjere, opet mognemo radosno i zahvalno klicati tebi, uskrsli gospodine, aleluja. Sretan uskrs svima, Krist uskrsnu, doista uskrsnu, aleluja, aleluja. Kršćani diljem svijeta slave najveći katolički blagdan Uskrs, no zbog pandemije koronavirusa prvi puta u novijoj povijesti slavi se bez misnih slavlja u crkvama. No to nije razlog da u našim domovima do nas ne dopre riječ Božja. Poruka je to svećenika Don Joze Čirka. Nemam osjećaja da je pred nama najveći kršćanski blagdan, Uskrs. U prvom redu zbog nemogućnosti odlaska na svete mise u crkve. No to ne znači da u domu ne možemo slušati riječ Božju i proslaviti blagdan uskrsnuća Kristovog. Svete mise uz naprednu tehnologiju održavaju se online, na televizijama ili društvenim mrežama. Ima puno sadržaja i na televiziji i preko interneta kako ljudi mogu sudjelovati na jedan duhovni način i da svi skupa budemo povezani. Ne možemo biti socijalno povezani, ali možemo na jedan duhovni način biti povezani. Osim što ne mogu u crkve, fizički će brojni vjernici zbog samoizolacije ili nemogućnosti odlaska u Hrvatsku biti odvojeni od svojih obitelji u cilju prevencije širenja koronavirusa, ali i tu tehnologija može pomoći. Važno je samo osjetiti Kristovo uskrsnuće, ističe Jozo Čirko. Ali kažem, bitno je da u nama ne ubiju onaj osjećaj proslave najvećeg kršćanskog blagdana, a to je Uskrsa. I opet ponavljam, imamo Sveto pismo, imamo puno ono kako možemo probuditi u sebi taj osjećaj proslave najvećeg kršćanskog blagdana. Pa evo, u tim našim malim obiteljima, u tim našim malim crkvama može se proslaviti Uskrs i na tradicijski način. Brojne su tradicije koje se vežu uz Uskrs, od odlaska na mise, blagdanski spravljena jela i kolači, bojenje uskrsnih jaja, uskrsno čestitanje pa sve do samog blagoslova hrane, koji će između ostalog biti nešto drugačiji, pa će umjesto svećenika na misnom slavlju blagoslov izvršiti majka ili otac u domu. Kao što se blagoslivljaju svaki dan kada se pomole i blagoslove hranu prije ručka, tako mogu i to svečano jelo, ali evo, nadam se da će ubrzo proći ovo sve pa da ćemo mi moći slaviti uskrsnuće gospodinovo u našoj crkvi. Uskrsno slavljena misama, kao i sva ostala događanja, se odgađaju, a Jozo Čirko ima i okviran plan kada bi možda bilo moguće proslaviti ovaj najveći kršćanski blagdan. Uskrsno vrijeme u liturgiji traje do blagdana duhova, to je 50 dana nakon Uskrsa. Ja vjerujem da ćemo mi proslaviti pa bar jednu nedjelju tu uskrsnu, ovaj Kristov Uskrs sa svetom misom.
Poslao je i posebnu poruku za sve vjernike. Pa evo ja kažem, prvi koji su vidjeli prazan grob bili su Marija Magdalena i Ivan, oni su vidjeli i povjerovali. Oni su najviše vjerovali jer su najviše ljubili. Pa evo i mi neka najviše ljubimo kroz ovo vrijeme Uskrsa. Imamo puno bližnjih koje možemo ljubiti, a naravno počevši od samoga našeg Oca Nebeskoga, tako da se u nama probudi i ta vjera kroz našu ljubav na ovoj zemlji. Uskrs je vjera, ljubav i nada. Upravo nas ta poruka treba ponukati da izdržimo teške dane za bolje sutra. Poslovanje u trenutnoj situaciji uzrokovanoj pandemijom koronavirusa novo je neizvjesno i izazovno za sve gospodarske subjekte. Županijska gospodarska komora Split iznijela je podatke o lošem stanju gospodarstva tijekom ožujka zbog pandemije, ali i nadu kako će treći val mjera pomoći za gospodarstvo to zaista i biti. Statistički podaci za mjesec ožujak pokazali su značajan pad gospodarstva zbog koronavirusa. Zatvorene su brojne tvrtke, pa je izdavanja računa bilo puno manje. Od subjekata koji su poslovnih subjekata koji su registrirani u Splitsko-dalmatinskoj županiji, pad izdanih računa je 22%, za razliku od Republike Hrvatske gdje je taj pad 27%. Znači nekakva poslovna aktivnost se događa, ona doista nije sjajna, nije dobra, ali evo 22% je manje izdanih računa nego prošle godine. Podaci Hrvatskog zavoda za zapošljavanje pokazuju da je u Splitsko-dalmatinskoj županiji u ožujku 2020. godine nezaposlena 2641 osoba više. To su podaci koji nisu najbolji, nisu dobri. Naravno, svi znamo da je početak ove krize bio tamo u prvoj polovici ožujka, tako da ćemo pratiti sve podatke koji nam se događaju, a evo vidit ćemo temelje tih podataka u svibnju kakva će biti razvoj situacije što se tiče poslovnih subjekata u našoj županiji. Zbog obustave rada u skladu s odlukom Stožera civilne zaštite Republike Hrvatske, trenutno u Splitsko-dalmatinskoj županiji nije aktivno čak 2247 tvrtki. Vjerujem da će sve te tvrtke pratiti stanje koje je i sukladno odredbama i napucima ponovno pokrenuti svoj rad. Što se tiče samih ovih tvrtki, znači one su sve uključene u mjere koje je vlada hitno donijela i mi kao Hrvatska gospodarska komora smo doista bili aktivni u donošenju kako prvih mjera, tako i ovih drugih. Velika većina mjera koje su članice komore predlagale za spas gospodarstva je prihvaćena. Sad će doći i nove mjere u kojem doista grad je senzibiliziran, evo vidimo i tržnica je otvorena jučer, tako da evo pratimo cijelu situaciju. Ono što je u ovom trenutku najvažnije doista je najvažnije zdravlje i onda ako smo svi zdravi, ako nacija izađe zdrava, gospodarstvo će se samo sa zdravim ljudima pokrenuti i to je put kako možemo dignuti naše gospodarstvo i vratiti na situaciju kao što je bila prije ove krize. Slijedi i treći val mjera pomoći koji je u pripremi. U ovom trenutku mi skupljamo sve podatke od naših poduzetnika i ovim trenutkom ih još jednako pozivamo da nas obrate, tako da mi možemo njihove zahtjeve ići prema gore. Sigurno da će to biti dio turizma, dio nautike, da će to u trećem valu, ja vjerujem, sigurno dobro biti na dobrobit njima. Karika koja je iznimno značajna u lancu donošenja odluka, potrebnih mjera za minimaliziranje negativnih učinaka krize na gospodarstvo je komunikacija samih tvrtki i gospodarstva putem Hrvatske gospodarske komore prema donositeljima odluka. Kazališne kuće također nije zaobišao negativni utjecaj koronavirusa, ali i na ovaj izazov pronašli su odgovor. Sve više predstava sada se može pogledati putem raznih internetskih platformi. Pandemija koronavirusa iznjedrila je virtualno kazalište. Tehnologija i okolnosti ubrzano mijenjaju i kazališni svijet. Tako umjetnici Splitskog HNK otkrivaju u čemu oni uživaju, što gledaju, čitaju, slušaju te na koji način provode dane. Koliko vidimo, veliki je interes pokazan i prati se jako i po cijeloj Hrvatskoj. Naši video spotovi gdje naši umjetnici radeći od kuće u stvari pokazuju kako žive i kako rade u ovim posebnim uvjetima. Krenuli smo sa našim orkestrom gdje su jedan krasan pozdrav glazbeni uputili kompletnom kulture javnosti. Zatim se priključio i baletni ansambl,
glumački ansambl, dakle svi ansambli pokazuju kako se radi od kuće. To je vrlo zanimljivo i jako su dobri komentari svih oni koji su to uspjeli gledati, to je jako, jako, jako gledano. Na taj način nastoji se pokazati kako je rad mogući u ovakvim teškim uvjetima. Pripremaju se naši programi i nadam se da ćemo svaka 2-3 dana, kako smo uhvatili nekakav ritam, objavljivati sve bolje, bolje i kvalitetnije video spodove rada naših umjetnika. I u ovim trenucima umjetnici uživaju potpunu slobodu u svojoj kreativnosti. Evo neke prekriče na vijestima iz kulture. Naš Pere Ranović je otpjevao pjesmu Sergeja Jesenjina Pismo majci. Elvis Bošnjak, Trpimir Jurkić, Arijana Čulina, Neni Dalmester. Dakle, svi su se uključili u taj. Pogotovo je bila značajna naša poruka za Svjetski dan kazališta. Dakle, odlučili smo se da damo jednu posebnu izjavu i poruku za Svjetski dan kazališta 27.3. koji je sastavio naš dramaturg Jasen Boko, i ta poruka je veliki, veliki interes izazvala kod naše kulturne javnosti. Nema mjesta nikakvom defetizmu, potrebno je dignuti glavu gore, naglašava prvi čovjek splitskog HNK. Dragi moji, čuvajte se, ostanite doma i dođite na što prije. U jednom spotu su naši baletani ubrzano pokazali kako vježbaju sa porukom: ubrzat ćemo i vrijeme da se što prije vratimo u kazalište, s porukom ostanite doma. Ostati doma svakako je bezbolnije uz brojne izvedbe splitskog HNK, koje ni u ovakvim vremenima nije zaboravilo svoju vjernu publiku. Policija još jednom podsjeća građane kako su na snazi mjere zabrane javnog okupljanja. Unatoč lijepom vremenu i blagdanima, iz policije apeliraju da građani ostanu u svojim domovima i pridržavaju se zabrana koje je izdao Nacionalni stožer za civilnu zaštitu. Bez obzira na proljetno vrijeme i blagdane koji su pred nama, na snazi su još uvijek mjere zabrane okupljanja na javnim površinama više od 5 osoba na jednom mjestu, kao i mjere strogog ograničavanja zadržavanja na javnim površinama. Evo, kao što vidite, vrijeme je prekrasno i jednostavno vuče ljude da izađu vani, međutim svi zajedno moramo biti svjesni situacije u kojoj se nalazimo. Mi moramo kazati da sa zadovoljstvom možemo konstatirati da također velika većina građana poštuje mjere iz ove odluke, međutim postoje pojedinci koji ne poštuju. Mi nadziremo sve javne površine zajedno sa snagama civilne zaštite, intenzivno ćemo nastaviti nadzirati i ovaj sljedeći vikend. Ono što mogu kazati je da stvarno mi iz policije, evo zajedno i ovdje iz županijskog stožera, molimo sve građane da ostanu doma. Odluka se odnosi na zadržavanje na javnim površinama, ulicama, trgovima, rivama, parkovima, kao i svim ostalim na kojim se može kretati i zadržavati veći broj osoba odjednom. Ne znamo koliko će trajati, ali je potrebno da se strpe radi zdravlja i njih, njihovih najbližih i svih nas. Mi ćemo biti na javnim površinama, vodit ćemo računa da ne bude okupljanja, vodit ćemo računa o držanju socijalne distance koja je preporučena od strane stručnih službi. Ukoliko bude potrebno, i to mora najaviti, ćemo mi kao policija zatražiti od županijskog stožera da donese odluke da se određeni prostori u gradu ograniče za kretanje ljudi, oni koji nisu bitni za neophodno kretanje životnog građana, ako procijenimo da na tom prostoru ima previše ljudi, da se okuplja previše ljudi, da se ne može održavati ona socijalna distanca koja je preporučena. Iz policije napominju kako u slučaju većeg okupljanja građani nisu u mogućnosti držati socijalnu distancu i izbjegavati fizički kontakt. Ono što smo primijetili u posljednje vrijeme da nam se događa, ljudi idu na plaže, idu na kupanje, za sad je to sporadično, ali s obzirom na sve ljepše vrijeme, bojimo se da ne bi bilo okupljanja većih broja građana na plažama, i tu ćemo postupati. I ono isto što smo primijetili, za sada samo sporadično, ljudi se okupljaju na krovovima stambenih zgrada, čak i djecu dovode na krovove stambenih zgrada. Mislim, nema nikakve razlike između toga da li se družite u parku, na sportskom igralištu ili na krovu stambene zgrade. Mi ćemo postupati, upozoravat ćemo, za one koji ne budu poštivali upozorenja poduzimat ćemo represivne mjere, ali stalno se nadam da do toga neće trebati doći. Što se veći broj građana bude pridržavao propisanih mjera, brže će završiti i ovaj zahtjevan period u našim životima, poručuju iz policije.
Hajduk ostaje klub koji je najmanje rezao u doba krize, a može se dogoditi da sve prođe i bez rezanja, no zato će trebati i rezultati. Predsjednik Marin Brbić priopćio je predstavnicima igrača na zajedničkom sastanku plan po kojem će uskoro dobiti punu plaću za ožujak, a potom će ići na smanjivanje. Igrači su odlično reagirali na prijedlog po kojem bi im se u periodu krize zbog koronavirusa isplaćivalo 40% plaće, s tim da im se još 40% isplati u periodu nakon što sve se normalizira. No prvotimci bijelih mogu zaraditi i preostalih 20%, a zato će se morati izboriti na terenu, odnosno plasirati u skupinu Europske lige ili Lige prvaka. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Bilo bi to sve u vijestima Mreže TV za danas. Redakcija informativnog programa želi vam sretan Uskrs i naravno ostanite u svojim domovima. Lijepi vam pozdrav!